Željela bih se osvrnuti na jednu tvrdnju koja je jako prisutna u društvu, a koja je netočna. Malo prislušam jednu ženu koja je psiholog i koja kaže kako čovjeka mijenjaju emocije, što naravno nije točno i što pokazuje jedno duboko nerazumijevanje prije svega čovjekove duše, a onda i čovjekove psihije. Jer da je to tako, bi se mi mijenjali čas posla. Uzmimo primjer jednog kockara koji je prokockao sve, došao je kući, ljut je, bijesan, grize ga savjest, teško mu je, raspada se. To su njegove emocije. Da li će se on promijeniti na osnovu tih emocija? Pa naravno da neće. Dakle, emocije ne mijenjaju ništa. Što je to onda što mijenja čovjeka? To je njegova spoznaja istine. To je onaj, kako ga popularno zovu, aha moment, kad ti kao da se oči otvore, kao da ti spadne neki pokrov s mozga, kao kad te pogodi munja iz vedra neba negdje posred srca, u sred duše, pa ti protrese onako cijelo tvoje biće. To je ta spoznaja unutarnje istine. Međutim, sama spoznaja istine nije dovoljna. To će te možda držati 2, 3 dana, 10, nebitno. Nakon toga ćeš se vratiti na staro. Čovjek je trodimenzionalno biće. Misao, riječ, djelo. Dakle, nakon što ti spoznaš tu istinu, potrebno je donijeti odluku. Odnosno da ta misao prijeđe u riječ. Ali kad donosiš odluku, ta odluka ne može biti ja neću, ja ne želim ili ja želim. Jer riječi neću, ne želim nešto sadrže u sebi negaciju. A negacija je manjak postojanja. Ja volim usporediti sa Emmentaler sirom, koji, znate, one rupice na Emmentaler siru, to je zapravo manjak sira. To nije nešto, to je manjak sira. Jednako tako je negacija rupe u postojanju, odnosno manjak postojanja. Dakle, ne možeš donijeti odluku za nešto što ne postoji, jer je to u startu osuđeno na propast. Zašto ne može biti ja želim? Jer želja je jedno, odluka je nešto sasvim drugo. Odluka je tvoje slobodno pristajanje na nešto. Odnosno, ti svojom slobodnu volju vežeš za nešto. To je odluka. Dakle, ja ću ili ja hoću nešto što već si spoznao u tom trenutku. Treća stvar je djelo. Nakon što si donijela odluku, obavezno je zapiši, da ne zaboravim, znači vrlo važno je zapisati tu odluku na komad papira, bilo gdje, ne moraš to uopće niti čuvati ništa. Važno je zapisati jer svaka naša riječ nosi određenu energiju koja na neki način rastvara prostor za ispunjenje te tvoje odluke. A pisana riječ je trajno utisnuta energija. Dakle, zapiši. Sad kad si zapisala, potrebno je napraviti jedan mali mikrokorak koji će te dovesti bliže tu tvojoj odluku. Znači, potrebno je prijeći u djelo. I svaki dan napraviti jedan mali mikrokorak. Ti mikrokoraci dovešće do velikog koraka, a taj veliki korak dovešće do trajnih promjena, odnosno zakoličenja u jedan novi identitet. Neki vole govoriti o promjeni identiteta. Identitet se baš ne može promijeniti. Ja ne podržavam tu tvrdnju, drugi put ću objasniti zašto i kako. Uglavnom, dakle, kad spoznaš što je ono što je tvoja istina, donesi odluku na osnovu te istine i onda na osnovu te odluke napravi jedan mali mikrokorak. Toliko od mene za danas. Ako želiš čuti još neka moja razmišljanja ili moje iskustvo vezano uz menopauzu, obavezno se pretplati na moju mail listu, osobito seriju pisama koju šaljem jednom tjedno.
Vidimo se.